Mislim da bi bilo dobro reći rečenicu dvije o Sesvetama u kojima se naš svećar Blaž Lenge rodio, u kojima je preživio svoj životni vijek. Mirno i idilično selo, smješteno u prekrasnoj dolini uz rijeku Dravu, staro nekoliko stoljeća, selo koje je odoljelo turskim osvajanjima. No zbog svoje udaljenosti od prometnih puteva, vrijedni Sesvećani organizirali su svoj život, organizirali su svoje selo, svoju župu, svoju općinu i u takvim uvjetima čuvali svoju kulturu, svoje običaje, pa zbog toga nije čudo da je upravo i Sesveta kroz muziku i pjesmu stasao i stvarao Blaž Lenger. I što je upravo iz ovog dijela Podravine izašlo ono što je najljepše, ono što je svi s dušom prepoznajemo, ono što volimo i od srca prihvaćamo. Zašto to kažem? Zato jer 60. godina podravska je glazba bila doista vrlo značajan društveni fenomen. Tu su nastavili veliki mega hitovi. Prisjetimo se pjesme Potočić, Maleni, Podravino, Moja mila, Ja sam junak iz doline i još mnogo, mnogo hitova. Naravno, takva glazba uspjela se nametnuti kao autohton glazbeni izričaj našega kraja. No, pokušajmo je vratiti u ta vremena. O televiziji kao razvijenom mediju još se ne može govoriti, a pjevačka i izvođačka popularnost širi se isključivo gramofonskim pločima, danas CD-ima, mrežom lokalnih radiopostaja. Ali ako se prisjetimo onih starih, prošlih vremena, kako većina ondašnjih podravskih sastava u to vrijeme još nije imala snimljenu ploču, a oni malo starije generacije, slušatelji su tražili sve populacije, izvođače i melodije, ako se malo prisjete, kako su znali i na način koji su umjeli tada, no materijali su snimani u kojekakvim priručnim prostorima sa tehnikom kako su imali, jer istina je da je neutaživo gladan eter čekao. Omiljenost pojedinih grupa bila je doduše doista sasvim lokalnog karaktera, ali bilo je i takvih koje su iskočile i postigle značajniju popularnost u cijeloj bivšoj zemlji, pa i šire između njih. Između njih hvala i našem